Na području opštine Čelić proglašeno je stanje prirodne nesreće zbog obilnih kišnih padavina koje su nanijele ogromnu štetu. Sinoć je održana vanredna sjednica operativnog štaba civilne zaštite. Naša Maja Nikolić je u Čeliću. Majo, je li se voda u potpunosti povukla i kakve su posljednje informacije na terenu? Dobar dan iz Čelića. Voda se polako povlači, međutim mještani, odnosno građani Čelića su i dalje očajni, a evo i mi od ranih jutarnjih sati svjedočimo teškim posljedicama jučerašnjih poplava. Evo vidimo i ovdje ljude zapravo da pokušavaju spasiti što se spasiti da. Upravo ovaj objekat iza nas je nešto prije početka dnevnika krenuo se klizištem sam rušiti prema rijeci. Također ovo iza mojih leđa je jedno veliko imanje i ribnjak, međutim ribnjak je u potpunosti poplavljen, što zapravo svjedoči i govori o činjenici da su nemjerljive štete koje su jučerašnje poplave napravile u Čeliću. U ovim trenucima zasjeda i krizni stožer općine Čelić, gdje će se pokušati utvrditi štete, odlučiti se dokad će ostati vanredno stanje, a mi smo razgovarali sa brojnim građanima Čelića. Oni kažu da i ne razmišljaju o posljedicama i kolike su to štete, za njih su velike, nego još uvijek su pod dojmom jučerašnjih poplava, žive u određenom strahu kada su spašavali zapravo ljudske živote, jer su bujične rijeke u Čeliću nosile sve pred sobom. Predlažem da poslušamo izjave. Pa to je bilo iznenada za dvije minute voda je naišla, tako da nisam mogla izići vani, da su me komšije spasile. To tako da, eto, nemam više šta rijeti. Šta ćeš, teško je. Juče do podne je bilo sve kako treba, a posle dva sata, tri, vidim situaciju dole. Čitavu čaršiju i auta i sve to okreće se. Ali Bože moj, šta ćeš, odluga je. Došlo iznenada sve. Ni se nadu, toliko je kiši, toliko je. Šta više govoriti ne mogu. Otišlo pa hajde sve. Da umeš pa. Evo sad čišćenje, šta dalje vidit ćemo. Evo vanredno stanje će ostati u daljnjem. Imamo sada u 12 sati ponovno sastanak kriznog štaba gdje ćemo razmotriti situaciju do kada ostaviti ovo vanredno stanje. A ono na koji način pomoći, evo mi već pokušajemo pomoći na razne načine, kako komunalno preduzeće i građevinske firme su angažovali sa mašinama, sa čišćenjem. I evo imamo još neki pristupa privrednim preduzećima, ne možemo nekim prići, kako i nekim kućama, još neki 80 do 100 domaćinstva se nalazi po vodom. Ja ću još samo iznijeti podatak da je do sada prijavljeno oko 400 stambenih i gospodarskih objekata koji su pretrpjeli štete. Štete u poljoprivredi su također nemjerljive, ali mi ostajemo na terenu i o svemu ćemo detaljnije još izvještavati u našim narednim informativnim emisijama.